Karitas Splitsko-makarske nadbiskupije svečano je obilježio 50 godina postojanja prigodnim programom u četvrtak 23. rujna na blagdan Padra Pija u nadbiskupskom sjemeništu u Splitu. Svečanost je započela misnim slavljem koje je predvodio splitsko-makarski nadbiskup i metropolit monsignor Marin Barišić. U koncelebraciji bilo nekoliko svećenika, među njima generalni vikar monsignor Miroslav Vidović, ravnatelj Karitasa Bosne i Hercegovine monsignor Tomo Knežević i ravnatelj Karitasa Vrh Bosanske nadbiskupije veličasni Mirko Šimić, nekadašnji ravnatelj Karitasa Splitsko-makarske nadbiskupije monsignor Marko Ćubelić i ostali svećenici. U svojoj je propovjedi nadbiskup u svjetlu biblijskih čitanja govorio o smislu Karitasa, iz povezanosti s gospodinom, djelovati prema potrebitima. Ukoliko nema ovog susreta osobno s gospodinom, ne možemo ga razumjeti, ostaje nam stranac. Koji je put susreta, razumijevanja i viđenja gospodina? Jest, evo, jedan od tih putova jest Karitas. Karitas je Bog. Bog je ljubav. Mi nismo Karitas. Čovjek ne može biti Karitas. Mi možemo ljubiti. Čovjek nije ljubav, punina ljubavi je samo Bog. A čovjek može ljubiti, jer je slika Božja. I to je ono što na neki način najdublje označava svakoga od nas, osobno i naše odnose, ova dimenzija povezanosti sa izvorom ljubavi, s gospodinom, a ta ljubav onda posvjedočena braći i sestrama. Jesmo li mi sposobni za ovu ljubav? Po sebi nismo, ali po Božijem milosrđu jesmo. Jer ljubav je Božja razljivena u srcima našim po Duhu Svetom koji nam je dan. Nadbiskup Barišić je u nastavku govorio o crkvi kao zajednici ljubavi povezanoj s izvorom ljubavi Isusom Kristom, te upozorio da je se ne smije tumačiti izvan te povezanosti, jer onda gubi smisao i poruku, postaje jedna od društvenih i humanitarnih udruga. Može se reći da je Karitas susret naše mizerije i Božjeg milosrđa. Naše mizerije i Božjeg milosrđa. Ali kad kažemo Karitas, mi to obično svedemo na ovaj materijalni vid. Sigurno, to je potrebno da čovjek ima uvjete za život, uvjete za život. Ali crkva ima dati daleko nešto više iznad i preko ovih materijalne pomoći, daje svjedoči nešto drugo. A što je to? Najveći oblik Karitasa jest navještaj radosne vijesti Božje ljubavi. Na kraju svoje propovjedi metropolit Barišić se osvrnuo na sve češće prisutno mišljenje u javnosti kako Karitas nešto čini, a crkva ne čini ništa, odnosno na odvajanje Karitasa od crkve. Te je u tom vidu naglasio da crkve nema bez Karitasa. Ni župe, ni vjernika nema bez Karitasa, a za to odvajanje ponekad smo i sami krivi. Stoga ovu proslavu nadbiskup vidi kao prigodu za posvijestiti poslanje Karitasa i njegove evanđeoske dimenzije. Nakon misnoga slavlja upriličen je prigodni program u Velikoj sjemenišnoj dvorani. Prvi se pozdravnim govorom obratio nadbiskup Barišić, koji je ujedno i predsjednik Karitasa Splitsko-makarske nadbiskupije. Crkva je rođena iz Karitasa, iz ove ljubavi božanske u Isusu Kristu i ona je produžetak utjelovljenje te ljubavi. Ukoliko te ljubavi nema u crkvi, koliko se ona ne svjedoči, pitanje je koliko je ona Kristova crkva. I ovo je jedan veliki ispit danas u 50 godina našega Karitasa, da vidimo koliko smo stvarno karitativni, koliko imamo ovu dimenziju božanske ljubavi prema čovjeku, prema bližnjemu, jer to nije nešto što je moje na neki način
autohtono moje. Ova ljubav je božanska, Bog je ljubav, jeli? I mi nismo ljubav, nego možemo ljubiti jer smo slika Božja. I kad te ljubavi imamo u srcu, vjerujem da se mogu rješavati svi problemi. I problemi siromaštva, i problemi bezaposlenih ili beskućnika i tako dalje, jer čovjek ne može biti miran u svojoj savjesti dok ne vidi da je on u tom bratu sređen i na svoj način, evo, ima dostojanstvo čovjeka. Nadbiskup je naglasio važnost nastavka suradnje Caritasa sa svim društvenim institucijama koje skrbe o potrebnima. Suradnja Caritasa sa Splitsko-dalmatinskom županijom je na zavidnoj razini. Na izgled neshvatljiva matematička operacija, množenje vašeg uspjeha ovisi o dijeljenju vaše dobrote. Po tim geslom možemo nazvati i rad Caritasa Splitsko-makarske nadbiskupije, jer oni uistinu vrlo često u javnosti ostaju neshvaćeni i od onih koji primaju dar, ali vrlo često i onih koji daju. Oni koji primaju, pa što mi je ovo dao, pa jel bi mogao dati više. Onaj koji daje, nažalost, dogodi se da često čisti svoje ormare. A Caritas je nešto sasvim drugo. Pružanje ljubavi onima kojima je ta ljubav najpotrebitija, ne samo u materijalnom smislu, nego i u duhovnom smislu. Zbog toga neraskidiva veza Caritasa i Splitsko-dalmatinske županije će biti trajna, jer vrlo često od njih nam dođu inputi i sa samog terena kome je potrebno. U ime grada Splita riječ pozdrava uputila je Nađa Mladinić, predstavnica Odjela za socijalnu skrb, zdravstvenu zaštitu i demografiju grada Splita. Sudjelujemo je zajednički u partnerskim odnosima u rješavanju problema, borbi sa siromaštvom, podršci s ženama, sa djecom, žrtvama obiteljskog nasilja i niz drugih kategorija socijalno potrebitih. Iskoristila bi ovu priliku da vam u ime grada i svoje osobno ime još jednom zahvalim na svemu što radite za naše građane, što ste naša produžena ruka u skrbi za najpotrebitije. Od srca čestitam na dosadašnjem radu i pružamo ruku suradnje za neke nove projekte na obostrano zadovoljstvo naših sugrađana. Prvi Caritas u Splitu osnovan je 1892. a tek 1971. tadašnji splitski nadbiskup monsignor Frane Franić dao je mandat Vinki Luković. Potom je na mjesto ravnatelja došao don Marko Ćubelić, pa Slavko Jerončić, sestra Vlatka Topalović i današnji ravnatelj Denis Maslo. Kroz 50 godina rada prošlo je mnogo djelatnika, volontera, korisnika i dobročinitelja, te je svatko od njih ugradio dio sebe u Caritas kakav danas imamo. Stoga je Maslov zahvalio svojim prethodnicima što su vodili Caritas svatko u svojim specifičnim vremenima, kao što je i njegovo u vrijeme pandemije. Pandemija je iznjedrila neke nove okolnosti rada, tako da smo se kao Caritas morali prilagoditi tome. Naravno, mi zaprimamo donacije kogod nam donese i dijelimo onome kome god treba, kogod zatraži od nas. Tako da pandemija nije toliko utjecala možda na način i funkcioniranje Caritasa iznutra, nego više izvanka, znači pazi se na epidemiološke mjere. Trenutno imamo oko 3000 korisnika koji su na neki način su tu u krugu Caritasa u našim raznim programima. Naš udarni program je u biti to blagovalište gdje imamo svaki dan 100 ljudi na toplome obroku i dječji Caritas i sigurna kuća, to jest sklonište za žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja. Povijesni prikaz rada Caritasa iznio je don Marko Ćubelić, nekadašnji ravnatelj Caritasa. Prikazao je onodobne brojne Caritasove djelatnosti, sakupljanje i raspodjela hrane i odjeće, pomoć lijekovima, pastoralna skrb o invalidima i nemoćnima, radionice, savjetovalište za život, sekcija kumstva na daljinu, posjet invalidima Domovinskog rata i drugo. Naglasio je da tada Caritas nije imao na stalnom raspolaganju neku kuću, auto ni novčana sredstva, osim malih udovičinih priloga, poneki prilog od dviju ili triju župa pojedinih svećenika. Time se plaćalo troškove za otpremanje robe. Za vrijeme Domovinskog rata, ja bih se usudio reći, toliko je to bilo naporno, toliko je trebalo ljudskih ruku da bismo
pogotovo one šlepere koji su nam dolazili ovdje u radničko šetalište mogli istovariti, jer je bilo daleko od šlepera do dolje nositi pojedine vreće. Zato smo puno angažirali sjemeništarce, one malo jače, bogoslove, sad su, puno su nam pomogle ove obližnje škole gdje sam se ja obratio ravnatelju, a ravnatelj je dao iz svakog razreda onih malo jačih koji su stvarno zdušno pomogli, ja i evo i ovoga puta osjeća svima zahvaljujem koji su bilo kako pritekli u pomoć kod istovaranja. Programu je nazočio prorektor Sveučilišta u Splitu profesor dr. Goran Kardum, dekanica Filozofskog fakulteta u Splitu profesorica doktorica Glorija Vickov, predstavnici lokalne i regionalne samouprave, ravnateljica Zagrebačkog Karitasa sestra Jelena Lončar, ravnateljica Riječkog Karitasa sestra Marija Faustina Kovačević, ravnateljica Sisačkog Karitasa Kristina Radić, zamjenik ravnatelja Šibenskog Karitasa Miljenko Jukić, provincija i brojni suradnici Caritasa. Svakako nove okolnosti uslijed korona virusa su zahtijevale brzu, praktički preko noći, reorganizaciju rada i djelovanja. Od onog što je ljudima jako bitno, kontaktnog djelovanja, morali smo prijeći više na telefonsko i online komuniciranje s našim korisnicima. Posebno je bilo teško starijim i nemoćnim osobama koji su proživjeli i traume potresa, domovi su im oštećeni, nisu se smjeli kretati po gradu, nisu smjeli primati ni naše zaposlenice usluge pomoć u kući ni druge naše volontere u svoje stanove. Bilo je doista iznimno teško, ali evo nekako zahvaljujući brojnim i suradnicima i volonterima i podršci izvan granica Zagrebačke nadbiskupije, pa i Splitskog Caritasa i drugi biskupijski Caritasa iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, uspjeli smo puno, puno toga napraviti i pomoći brojnima koji su u potrebi, kako paketima hrane, higijene, tako i stručnom savjetodavnom pomoću i evo, toplom riječi i utjehom koja je nekad jako bitna. Nakon kratke pauze, umjesto najavljene profesorice Gordane Buljan-Flander, predavanje o temi utjecaj socioekonomskih prilika u obitelji na mentalno zdravlje i razvoj djece, trebala je održati Ela Selak-Bagarić, magistrica psihologije i klinički psiholog. Međutim, predavanje prekinuto radi tehničkih poteškoća budući da je izlagala putem Zoom aplikacije. Nakon toga u 10-minutnom filmu povijesno je prikazano 50 godina djelovanja Caritasa Splitsko-Makarske nadbiskupije. Caritas danas ima 14 zaposlenih i brojne projekte, među njima su Dječji Caritas, sklonište za žrtve obiteljskoga nasilja, 5 za 1, topli obroci, Caritasova košarica, mali kućni hospici, drva za ogrjev, poboljšanje stambenih uvjeta, rad za opće dobro, posebna obveza, izvanredne intervencije u svrhu poboljšanja života, stipendiranje srednjoškolaca i studenata i drugo. Dva Caritasova projekta financirana su fondovima Europske unije. Novo lice djelotvorne ljubavi bio je naslov izlaganja Sanje Šanje, ravnateljice Caritasa Dubrovačke biskupije, i Marije Đurović, zamjenice ravnateljice. Caritas uistinu ima jedno prekrasno lice od samog početka, kao što su i mnogi današnji govornici rekli, a to je od samog od Isusa Krista. I ta lica Caritasa trebamo znati prepoznati i staviti u pravi kontekst. Mislim da danas mi trebamo malo više pričati i posvješćivati ljudima što je to Caritas. A onako laički rečeno, trebamo staviti samo malo crvenila na usne, malo kontura na lice tog Caritasa i prikazati ga ljudima u onom riječniku i onom slikom koji oni znaju čuti i znaju vidjeti. Gošće iz Dubrovnika prikazale su kratak film o radu Caritasa Dubrovačke biskupije, te zaželjele splitskom Caritasu mnogo ljubavi i u daljem radu. Glazbene točke programa izveo je mješoviti zbor nadbiskupijske klasične gimnazije Don Frane Bulić u Splitu pod ravnanjem voditeljice sestre Lidije Matijević. Program proslave završio je domjenko. Na uočnicu središnje proslave djelatnici Caritasa Splitsko-Makarske nadbiskupije priredili su zajednički ručak s korisnicima Caritasa. Svoj put od korisnika preko volontera do djelatnika Caritasa posvjedočio nam je Miroslav Mandić. Ja sam nekad naviga, 15 godina sam naviga. I onda sam u jednom trenutku odlučio da mi novac nije najbitniji u životu. I onda sam prestao sa time i pokušao raditi ovdje na kopnu, kako mi pomorci kažemo, ali nije išlo. I onda sam igrao slučaja postao korisnik. Caritas mi je pomogao da
da iz korisnika postanem volonter, pa eto, jednog dana evo i zaposlenik, tako je to nekako, ja kažem, Bog me dragi nagradija. I pozivam ljude da dođu volontira, ne zato što će dobiti posao, ali to je jedan predivan osjećaj. Najsvetije zanimanje na svitu, ne bi ga minja ni za šta na svitu, ono stvarno, baš ne bi, ono, toliko volim to raditi, i meni su svi ovi korisnici, oni su, eto, možete i njih pitati, oni su meni kao obitelj, baš toliko i volim i poštivam da, i oni mene, da je to obostrano, baš ono nešto nešto posebno. Ja sam došao prije Dojnije gdje je bila roba, znate, ja i još dva prijatelja dobili, uzeli bi robe i to nosili, tako sve skupa, ja nemaju, sve je to dobro bilo. Onda kad je do Marko Čubelić rekao da će se otvoriti pučka kuhinja, u stvari Caritas kuhinja, jer to sve crkva financira, Caritas. Caritas je jedna velika ljubav, zanos, treba se radi, idemo svi raditi, razumijete, eto tako, ima sa četiri ova ravnatelja do sada, ali ovi što je sad napravio, a to je nešto posebno, razumijete. Čestitamo Caritasu Splitsko-makarske nadbiskupije na 50 godina plodnoga djelovanja, te im želimo puno uspjeha i ljubavi u daljem radu.